dame i gospodo, dragi gosti, dragi sinovci svih generacija, želim se zahvaliti u ime svih nas, djece koje smo proteklih 20 godina bili dio sportskih igara mladih. Naše zahvale ide svima vama koji ste se sve ove godine trudili kako biste nam omogućili da osjetimo i izgradimo sportsku budućnost. Hvala vam jer ste nam omogućili i mnogo zabave i druženja sa svojim vršnjacima iz cijele Hrvatske i susjednih zemalja. I zato kažem, igre su zakon! Uz sportske igre mladih, mnogima od nas ostvarila se želja da dođemo na more i posjetimo Split, jedan od najljepših gradova na Jadranu. Uz igre mnoga djeca su stvorila lijepe i vrijedne uspomene na sportu, druženje, zabavu koje nas čine boljima dok odrastu. Sportskim igrama mladih, ovogodišnjim i budućim sudionicima želim mnogo uspjeha i još jedno veliko hvala. Luna, ime svih nas, tebi veliko hvala. Jedan pljesak molim vas za Lunu. Ona je dokaz da budućnost pred nama sasvim sigurno svijetla. A u ime domaćina sve prisutne pozdravit će gradonačelnik grada Vukovara, gospodin